Naći žrtvu elektroničkog nasilja. Trolova je nit vodilja. Izazvati opći nemir, njihov je cijeli svemir. Toksično ponašanje, govor mržnje i vrijeđanje. Usramoćenje, omalovažavanje i ismijavanje, njihova je duševna hrana, pravi švedski stol poremećaja i mana. Neprimjerne i vulgarne riječi koje zdrav razum priječi, psovke, sarkazam i grafostilički znakovi, u njihovoj glavi vode se burni ratovi. I zato poruku šaljemo svima, koliko vas u virtualnom svijetu ima. Prepoznajte nasilje i trolove i njihove mračne poslove. Nevidljivo nasilje digitalnog doba svaki tinejdžer nažalost proba. Obavijestite odrasle osobe i stručne službe, pa neće biti potrebe za dizanje tužbe. Drugi ljudi uznemiravaju druge ljude, a sve sa jednom poantom. Nekoga maknuti, nekoga ubiti, nekoga da počini suicid. Pritisnite red button na web stranici MUP-a i odred plavaca odmah na snagu stupa. Zapamtite, dobri dečki uvijek pobjeđuju, a ne oni koji vam dostojanstvo povrijeđuju.